Zaboravite na glomazne i skupe bojlere. Nema više čekanja da se voda zagrije i nema više grijanja u loncima kad vam ponestane tople vode. Predstavljamo Delimano slavinu za instant zagrijavanje vode. Praktični aparat, zahvaljujući kojem u samo nekoliko sekundi možete imati toplu vodu temperature i do 60 stupnjeva, što je savršena temperatura za čišćenje masnoća s posuđa. Voda se zagrijava izravno dok teče, bez ikakvog gubitka topline kroz cijevi. Štedi vrijeme, energiju i vodu. Štedi i prostor, jer u jednom uređaju dobivate visoko kvalitetan grijač i elegantnu slavinu. Postavlja se brzo i lako. Savršeno je rješenje za vaš dom ili vikendicu. Pametan i ekonomičan aparat koji ne zauzima puno mjesta. Zaboravite na stare grijače vode koji zauzimaju previše prostora, a usput troše vrijeme i energiju. Olakšajte si život potpunim sustavom za grijanje vode u jednom praktičnom uređaju. Naručite svoju Delimano slavinu za instant zagrijavanje vode za samo 5 obroka po 99 kuna. Ovo je uređaj koji će vam uvijek dobro doći i ljeti i zimi. Izravno zagrijana voda bez dugog čekanja u trenutku kad vi to želite, zahvaljujući Delimano slavini za instant zagrijavanje vode. Naši privilegirani članovi kluba 5 zvjezdica kupuju povoljnije, zato im dajemo jednu ratu manje. Kao član kluba sa 5 zvjezdica imao sam popust koji me jako razveselilo. I ako budem kupovao opet ću imati neke popuste. Želite imati toplu vodu u svakom trenutku? U kući, vikendici ili kamp kućici? Onda je Delimano slavina idealno rješenje za vas. Uštedjet ćete vrijeme, energiju, prostor i novac. Ovo inovativno i praktično rješenje može biti vaše za samo 5 obroka po 99 kuna. Članovima kluba 5 zvjezdica ova se kupnja dodatno isplati, jer će uštedjeti čak 100 kuna. Lako se postavlja i zagrijava vodu do 60 stupnjeva u nevjerojatnih 5 sekundi. Nazovite odmah i naručite Delimano slavinu za instant zagrijavanje vode.